Radio Trsat s ponosom vam predstavlja političko-edukativnu tjednu emisiju. Radio Trsat s ponosom vam predstavlja političko-edukativnu tjednu emisiju Vox Populi. Slušajte na Radio Trsat. Vox Populi. Poštovani slušatelji, evo nas u još jednom Vox Populiju, sa vama i ovaj četvrtak Marin Miletić i Nina Krapić, ali imamo jednu promjenu, s nama je naš istaknuti riječki novinar Robert Frank. Tako je, vjerujem da možete pretpostaviti temu ako ste ovih dana pratili Novi list, radi se o rehabilitaciji četništva. Evo spremili smo mi puno toga, razgovarat ćemo sa našim kolegom novinarom Robertom Frankom, koji je bio nigdje drugdje nego baš u Beogradu i tamo radio dobar posao, kao što na koncu on i radi. Frank, evo možda na početku samo me zanima jedna situacija, je li uistinu to tako, evo, da ljudi trče po ulicama, da stvarno ističu to četništvo, ili je priča možda onako puno perfidnija? Pa svakako da niko od Srba ili građana Srbije ne trči po Beogradu i ne nosi četnička obilježja. Međutim, postoji u Srbiji tendencija rehabilitacije četništva koja se odvija na nekoliko razina. Prije svega se odvija na političkoj razini, u srpskoj vladi i u svim oporbenim strankama koje preko svojih satelita vrlo vješto proturaju tu tezu, ali i tu ideju. U tijeku je, kao što pretpostavljam da znate, evo ko ne zna, ovaj put ćemo to i objasniti, rehabilitacija četništva, odnosno rehabilitacija Draže Mihajlovića, četničkog vojvode, to je generala, koja se odvija na Visokom sudu u Beogradu. Ja sam bio prošli tjedan 23. ožujka u Beogradu, gdje sam svjedočio i osobno pokušao te rehabilitacije kroz sudski postupak i mogu vam reći da ono što sam tamo doživio i ono što sam tamo vidio me na određeni način zaprepastilo. Dakle, tamo su se sukobile na simboličkoj razini antifašistička i partizanska Srbija, koja je u manjini, naspram, ajmo tako reći, četničke Srbije, čiji su zagovaratelji stari četnici, kojih i dalje ima živih, i mlađi zagovaratelji rehabilitacije četništva, što je mene, moram priznati, začudilo, jer ne mogu vjerovati da jedna država koja stremi Europskoj uniji u srcu Europe u 21. stoljeću rehabilitira fašizam. Naravno, između moje percepcije te situacije i percepcije koja je dominantna u Srbiji postoji jedna bitna razlika. Ja, dakle, kao i svaki normalan čovjek i u Hrvatskoj i u Europi, misli da je četnički pokret bio fašistički, da je surađivao nepobitno sa fašističkim okupatorom i sa nacistima, u stvari i sa fašistima, da je četnički pokret proizveo mnogo zla, ne samo Hrvatima, muslimanima i Crnogorcima, nego i samim Srbima koji su bili komunisti, i zato ne vidim ni jedan normalan, logičan, argumentiran razlog da srpska službena politika preko svojih satelita u ovom trenutku pokušava rehabilitirati Dražu Mihajlovića. Nota bene treba napomenuti kako je četništvo u Srbiji pa gotovo već puno desetljeće izjednačeno sa partizanskim pokretom kao antifašističko. Mislim da je to nepobitna, da je to laž koji će svako normalan i dobronamjeran i u Hrvatskoj, i u Srbiji i u Europi moći pobiti. Jasno. O tome ćemo kasnije razgovarati i sa povjesničarom Josipom Jurčevićem. Frank, što se po tebi sad događa? Znači, je li ovo nekakvo dodvoravanje biračima, znamo slijede izbori, neko samo koketiranje politike, ili je ovo zaista stanje duha trenutno u Srbiji? Pa to je i za mene, kad sam krenuo u Beograd prvi puta prije mjesec i pol dana istražujući tu temu, bilo najveće pitanje. Dakle, da li je ovo političko, jeftino, stranačko dodvoravanje biračkom tijelu koje očekuje koketiranje sa četništvom, ili je to na određen način, ajmo ga nazvati, stanje duha, iako je ta sintagma dosta nezahvalna, ne? Jer sigurno je da ima velik broj Srba koji se sa ovime ne slažu. Nakon istraživanja, evo, i nakon što sam 4 navrata bio u Beogradu u zadnjih 45 dana, usuđujem se reći sa malom dozom mogućnosti za pogrešku da je rehabilitacija četništva u stvari stanje duha. Znači, veliki dio, nažalost, srpskog građanstva se može s time poistovjetiti. Mislim da oni u tome i u vraćanju u povijest traže izlaz i traže izlaz u biti za tešku gospodarsku situaciju u kojoj se oni nalaze. Pa se događa. Frank, imam jedno tu konkretno pitanje. Meni nekad čini da smo mi malo smiješni, čudimo se stalno, iščuđavamo se, na koncu nemamo li dokaze i na izborima koji se događaju u Srbiji. Držim da nekako hrvatsko društvo nema takvih, uopće ne može se zamisliti problema, jer kad bi kod nas netko spomenuo Ustaš, onda je tu sve jasno, kad se spomene ustaški pokret opet je sve jasno, no s druge strane njihove radikalne stranke
stranke dobivaju ogroman broj glasova, a glasuju naravno demokratski građani. I evo, što reći? Pa ovo što ste sad rekli u biti možda i najbolje karakterizira stanje u srpskom društvu, u stvari stanje u tom političkom korpusu. Dakle, prvo i činjenično je da prema svim najavama će srpski radikali pobijediti na ovim izborima. Posebno je pitanje da li će on imati koalicijski potencijal za sastavljanje nove vlade. To je drugo pitanje. Međutim, ja sam jučer razgovarao sa Srđom Popovićem u Beogradu, to je najpoznatiji, najkvalitetniji srpski odvjetnik, jedan od nositelja srpskog intelektualnog pokreta, koji je neformalan i koji mi je sam rekao da je stanje u Srbiji trenutno žalosno, da je ono tragično, da je ono u stvari najgore u proteklih možda i 20 godina, jer se pruža se slika prema van, prema inozemstvu i prema Europi kako je situacija u Srbiji puno bolja nego što je. Da ona nije takva, dokaz su i skori izbori gdje se očekuje pobjeda radikalnih stranaka, međutim sve stranke su u ovoj situaciji, u ovom trenutku u Srbiji radikalne. Ja osobno mislim da Hrvatska ne treba podcjenjivati opasnost koja dolazi iz Srbije, iako nisam zagovaratelj nikakvog rata i rata apsolutno ne može biti. Dakle, glupo je govoriti o tome da Srbija može napast Hrvatsku ili da Hrvatska ima potrebu braniti se oružjem. Dakle, a moram vas pitati, Frank, evo konkretno, onda naš predsjednik kaže, citiram ga, to je unutarnja stvar Srbije. Smijemo li mi onda na to gledati uopće naša vanjska politika kao unutarnju stvar ili znamo što se dogodilo, jednostavno ne zagovarati kao što ste rekli nikakve manijakalne stvari, ali evo, progovoriti o tome. Pa mislim da su bilateralni odnosi sa Srbijom možda najkompliciraniji, to je sigurno najkompliciraniji koje Hrvatska ima u ovom trenutku. Dakle, ja osobno smatram da Josipović vodi dobru vanjsku politiku, međutim u ovoj situaciji vjerojatno po prvi put u svom životu mogu se složiti sa HDZ-om. Znači, HDZ je čvrsto stao na pozicije da u slučaju rehabilitacije Draže Mihajlovića Hrvatska mora preispitati svoj odnos sa Srbijom. Dakle, to što Srbija radi može narušiti naše odnose koji naprosto zbog stabilnosti ove regije moraju biti puno bolji nego što su sada, jer ćemo protivno doći u situaciju da će i nama pas kreditni rejting, jer će imati problema kod zaduživanja na inozemnom tržištu, zato što će naprosto cijela regija biti nestabilna. Neko nas pokuša zvati, dakle, dragi slušatelji, zovite nas izravno u eter na 494-888, a ne na mobitel, tu nam šaljite poruke na broj 099-494-8888. Ono što sam ja htjela spomenuti... Evo, prosti ni na pitanje, konkretno Robertu Franku, molim vas pitajte gospodina Franka, je li hrvatska vlada poslala prosvjetnu notu ili nije? Pa mislim da ne. Mislim da službeno nije. Ali tu moramo spomenuti da se niti srpska politika službeno nije očitovala o samoj rehabilitaciji četništva i ti si pokušao razgovarati. Evo imamo telefon, ćemo pustiti čovjeka pa da onda odgovorimo. Može. Da ne čeka čovjek na liniji. Halo, tko je s nama? Da, lijep pozdrav, tko je s nama? Lipo, Darko je s vama. Darko, kako vi gledate na ovu situaciju? Ja kažem ovako, ovaj gospodin što priča da se prvi put slaže sa HDZ-om, neka se malo sjeti da je HDZ i sa srpskom strankom u Vukovaru bio na vlasti. Pa onda malo da razmisli prije što bilo kakve stvari, kažete, ipak ste vi jedan javni medij. Hvala. Hvala vama, pa evo ovdje je bilo vrlo konkretno, mogu ja reći vrlo konkretno, rekli ste neku potpuno drugu priču, znači oko izjave HDZ-a da ukoliko ne reagira, znači cijela priča naša, da se trebaju preispitati odnosi, ali ja sam samo rekao da smatram da je HDZ u pravu u ovom trenutku kada traži da se preispita hrvatska vanjska politika prema Srbiji, ukoliko se doista rehabilitira četništvo. I tu je HDZ u pravu. Evo, najavljeno je i moguće povlačenje našeg veleposlanika iz Srbije, ali ono što sam te pitala, Frank, prije ovoga, dakle, njihova politika se nije o tome službeno očitovala i ti si pokušavao razgovarati sa nekim sudionicima na ovim izborima i to nije išlo. Da, niko se od njih nije htio dati nikakvu javnu izjavu. Ja sam pokušao doći u kontakti sa Vukom Draškovićem, koji je jedan od reformatora i reanimatora četništva još od 1991. godine u Srbiji. Nevjerojatno je da je on danas u koaliciji sa Čedom Jovanovićem, koji se smatra jednim od liberalnih i normalnih političkih figura u Srbiji, koji je, barem kako za sebe kaže, uvjereni antifašist, a u koaliciji za izbore koji sada slijede sa uvjerenim fašistom Vukom Draškovićem, koji promovira četništvo. To je isto odraz trenutnog političkog stanja u Srbiji, ne? Da, dosta apsurdno. Ono što moramo spomenuti je da i intelektualci, srpski vrhunski intelektualci isto tako to primjećuju, dakle i sam si rekao, rekli su ti da Srbija definitivno klizi u četništvu. Da, pa to je jedna zanimljiva teza koju je iznio Savez antifašističkih boraca Srbije i njihov predsjednik Aleksandar Kraus,
koji je u tekstu koji sam ja objavio prošli tjedan vrlo kvalitetno po meni objasnio tu svoju tezu i kad se uzme u obzir sve što je on rekao, mislim da je on čak u pravu. Koliko god to zvučalo i teško i možda optužujuće za Srbiju, mislim da je Srbija doista na tom tragu. A što se tiče službenih, dakle, stranaka u Srbiji, nijedna od njih, pogotovo ove iz vlasti i one koji sudjeluju u koalicijskoj vlasti, ne želi se po tom pitanju izjašnjavati jer im to odgovara. Nezahvalno. Tako, njima je to nezahvalno otvaranje teme, a šutnjom u stvari to podržavaju. I to je njihovo biračko tijelo prepoznalo i to će im sigurno honorirati. Dakle, njima ne pada na pamet kontaktirati sa Hrvatskim novinama po to pitanju. Evo kratko, Nina 099-494-8888, jedan nas slušatelj kaže, opet nismo uopće svjesni opasnosti. Evo razmišljanje jednog čovjeka. Pa ja mislim da ne postoji, dakle, to ću ponoviti, nikakva realna vojna opasnost od Srbije. Dakle, nikakve pokušaje agresije ne može više uspjeti, prije svega zbog hrvatske snage i pozicije NATO-a i Europe do 21. stoljeću koja to neće sigurno dopustiti. Ali sve ovo što oni trenutno rade, znači njihova trenutna politika, nekako izgleda kao da ne vodi prema Europskoj uniji, barem. Pa to je prije svega žalosno, to je negacija i njihove i naše povijesti koja u jednoj fazi 20. stoljeća bila zajednička i povijesti koje se ni mi ni oni ne moramo i ne smemo odricati. To je antifašistička povijest. Sve ono što je kod nas prepoznato i kroz Ustav, pa i kroz sve političke stranke kao najveće dostignuće 20. stoljeća, to je antifašizam, kod njih se sada suspendira, kod njih se to derogira, stavlja se doslovno van zakona. Prije nego što zatamburamo, Robi, ja bi nešto zatamburamo, još jedan naš slušatelj, trebala je diplomacija reagirati još kad je Jeremić davao one izjave dok su mu žena i dijete ljetovali u Opatiji, kaže naš slušatelj Karlo, ajmo mi nešto zasvirati. Brzo se vraćamo. Vox Populi. Evo nas u eteru, Nina Krapić, Robert Frank,
I Marin Miletić. Eto, razgovaramo o rehabilitaciji četništva u Srbiji. Jedan naš slušatelj na 099-494-8888 je poslao poruku: svatko neka bira sam svoju sudbinu, sretno je bilo u Uniji s Iranom. Pa hoće li tako biti? Njihova diplomacija je mogla to odraditi puno drugačije. Da. Evo, ono što sam ja još tebe, Frank, htjela pitati, to je da nekako naši odnosi nikad nisu bili divni i krasni, cijelo vrijeme tu nešto tinja u jednom ili u drugom obliku. Politika velike Srbije i dalje živi. Što misliš o toj tezi? Pa iz perspektive Rijeke, kad promatrate srpsku politiku, taj dojam nećete steći. Dakle, imate iz perspektive Rijeke ili Hrvatske sasvim drugačiju sliku Srbije nego što ona u ovom trenutku stvarno jest. Ideja velike Srbije i dalje živi. Ona je, ako ništa drugo, budimo realni, oživljena ili je prepoznatljiva kroz srpsku politiku prema Republici Srpskoj i prema Kosovu. To su prepoznale sve zemlje Europe, to je prepoznala Europska unija i to više nije nikakva tajna. Velikosrpska politika se u biti mijenja svoje oblike i prilagođava se trenutku. Ja sam o tome pred mjesec dana pričao sa Latinkom Perović, možda je najvećim živućim srpskim intelektualcem i najvećim kritičarem, ja bih rekao, srpske politike, koja je potpuno otvoreno rekla da ideja veliko Srbije i dalje živi. Dakle, Srbiji se i dalje, nažalost. Frank, samo jedna mala digresija. Pa zar nije nedavno u emisiji koju smo gledali na Hrvatskoj televiziji kod Vlahova, njihov istaknuti je povjesničar gospodin Jovan, govorio u istinu takve nebulozi da mnogim hrvatskim građanima stvarno nije bilo dobro. Znači, još jedan pokazatelj, to nisu notorni marginalci neki, nego likovi ljudi koji tamo drže važne pozicije. Da. Iako s druge strane treba uzeti, dakle, u obzir da postoje intelektualci, do duše starije životne dobi, oni koji znaju što je antifašizam, koji dosta žestoko i dosta oštro napadaju tu velikosrpsku i pročetničku politiku, međutim oni svoju poziciju u medijima nemaju. Dakle, mediji su pod potpunom kontrolom. Ja sam imao veliko zadovoljstvo što sam mogao neke od misli i ideja tih velikih ljudi iz srpske povijesti i sadašnjosti prenijeti u Novom listu. Dakle, nisu ipak svi Srbi isti, nemamo to generalizirati. Ali je srpska politika takva kakva je. Ono što smo prije govorili o biračima, tu će skupiti velik broj birača, bit će to mahom mladi ljudi. Znači, ti si čak dostavio sliku u Novi list u svom prvom tekstu na majice s parolama četničkim koje se kupuju, kažu najveća klijentela su mladi ljudi. Je li tu obrazovanje odigralo svoju ulogu? Pa je, zato što se kroz srpski obrazovni i srednjoškolski sustav u proteklih 10, 15 pa skoro i 20 godina potpuno relativiziraju vrijednosti Drugog svjetskog rata i afirmiraju se monarhističke teze i teze o četništvu koje je bilo antifašističko. Dakle, problem je u biti sukoba u Srbiji s jedne strane između antifašista i partizana i nevladinih udruga i s druge strane srpske službene politike kroz opoziciju i kroz poziciju. Dakle, to je jedan vid, jedan oblik sukoba, a drugi oblik sukoba je, koji nije doduše toliko još prepoznatljiv i jasan, ali ja ga tu nazirem, to je generacijski sukob. Dakle, zato što su stariji ljudi Srbiji svjesni svega što je četništvo loše napravilo, ne samo prema Hrvatima, muslimanima i Crnogorcima, nego i prema samim Srbima koji su bili komunisti. Dakle, postoji taj sukob starije i novije, mlađe Srbije koje je naprosto kroz obrazovni sustav zadnjih 10-20 godina učila krive stvari. Kratko, a zanimljivo, jedan naš slušatelj, odnosno slušateljica, vidim ja da bi mi opet u rat zbog politike i zbog debelog uzaca, pa i novinara i političara, glupi smo, ja više neću, tamo neka se i cijela Srbija uguši u četništvu. Je li dobro uopće, Frank, živjeti, praviti se da se ništa ne događa i evo, samo vi pustite meni moju malu sreću? Pa ja mislim da čovjek kao misaono biće mora promišljati sve u životu, pa tako i ponašanje svog prvog susjeda. Kako promišljate ponašanje svog prvog susjeda u stanu do vas koji može radi problema na parkirališnom prostoru, tako valjda promišljate i ponašanje svog susjeda u tom državnom kontekstu. Dakle, meni svakako nije drago kao građaninu Hrvatske da u susjednoj Srbiji, s kojom moramo imati puno bolje prijateljske odnose nego što sada imamo, dakle sasvim normalno da me te stvari zanimaju. Kaže naš drugi slušatelj, Franko, prosti, hrvatska vlada se odrekla i domobrana i ustaša, a ono što je najtužnije, odrekla se hrvatskih branitelja. Čekajte samo malo, ajde čoveče, užario nam se telefon, dobro, to smo mogli pretpostavljati. Odrekla se branitelji iz Domovinskog rata, a Srbi unatoč tome što su izvršili genocidnu agresiju na sve susjedne zemlje nisu se odrekli ničega, dapače, za nagradu su dobili status pregovarača
u Europskoj uniji. Tko je ovdje lud? Pitam se. A dobro, pitamo se i mi puno toga, pa eto. I još jedna poruka, najbolji svjetski medijske agencije rade za radikala, Milošević unamio najjaču svjetsku agenciju prije rata 89. Nije nevažno, pozdrav Robiju. Eto ga. Pozdrav Robiju. Ajde Nina, puci. Evo mi na liniji imamo, kako sam najavila u našem prvom bloku, povjesničara Josipa Jurčevića. Gospodine Jurčević, čujemo se? Čujemo se, dobar vam dan i slušateljima. Dobar vam dan, hvala što ste pristali sudjelovati u našoj emisiji. Evo, gospodine Jurčević, kako vi vidite rehabilitaciju četništva u Srbiji s vaše povijesne neke perspektive? Pa evo, u Hrvatskoj se o svemu i svačemu raspravljali uglavnom bez znanja. Bez elementarnog znanja. Dakle, mnogi koji sudjeluju u raspravi čak nisu pogledali šta znači pojam četništvo, kad se pojavio, gdje i kako i tako dalje. Kad se radi o četništvu u Srbiji, evo istaknut ću samo nekoliko dimenzija. Jedna dimenzija je da su mnogi četnici sukladno raznim savezničkim i drugim dogovorima od 44. od druge polovice 44. cjelovito kao postrojbe bez promjene zapovjednika i tako dalje prelazile u partizanski pokret. Po nalogu kralja, s time se suglasio i Tito i ostali da bi se dobilo međunarodno priznanje. Dakle, to je jedna dimenzija. Dakle, i to je imalo cijeli niz posljedica od 45. pa do današnjeg dana. Druga dimenzija koja se izbjegala govoriti u Hrvatskoj da su četnici od saveznika, uključujući i Sovjetski savez, dakle, uključujući Sovjetski savez, priznati kao saveznici, da je primjerice, evo, navešću samo dva podatka, dakle, da je 42. na naslovnici Tajma objavljena slika Draže Mihajlovića gdje je napisano da je on najveći partizanski ratnik u Europi. Da je 43. o njemu snimljen igrani film o Draži i četnicima sa golemim hvalospjevima. Da je nakon završetka rata Draža dobio američko odličje koje je prije 7 godina 2005. uručeno svečano njegove kćerki u veleposlanstvu američkom. Znači to je, oprostite gospodin Jurčević, jedan u stvari dobar čovjek. Što? Je to onda jedan dobar čovjek, ne? Što, da li? Pa da li onda Draža jedan... Ne, ja vam samo govorim činjenice s kojima se morate suočiti. Pa sva znanja o četnicima su posljedica komunističke indoktrinacije, dakle komunističke indoktrinacije koja je naravno zauzela radikalni stav, a uopće je prešutila i pregovore i suradnju sa četnicima, a pogotovo prelazak četnika u partizane. Dakle, to je bilo potpuno prešućeno. Ona dimenzija koja bi Hrvatsku trebala najviše zanimati, to je četništvo u Hrvatskoj. Dakle, između dva svjetska rata i u Drugom svjetskom ratu veliki broj Hrvata sudjelovao je dragovoljno u četničkim postrojbama, u četničkom pokretu i slično. Mnogi od njih su bili zapovjednici. Gospodine Jurčević, malo sam ja zbunjen, ali evo, oprostite, ja sam ipak druge struke, ja sam profesor, ali... Vi ste žrtva obrazovnog i javnog sustava, tako da ne znate elementarne činjenice. Ali gospodine Jurčeviću, moram vas pitati jedno pitanje. Ne, najprije sam čekajte, pa ja sam vas slušao na telefonu 5 minuta. Dakle, prvo da biste o nečemu, ili da bi netko o nekomu pričao, treba se prvo suočiti sa elementarnim, dakle ovo što sam vam naveo su elementarne, neupitne činjenice. Sad, druga je dimenzija kako vrednovati četništvo. Naravno da je četništvo zločinačko, ratno zločinačko bilo između dva svjetska rata, u Drugom svjetskom ratu, ali i ono što je najvažnije u Hrvatskom domovinskom ratu. I tu je najvažnija činjenica. Dakle, četništvo, kad se radi o našem naraštaju, je bilo iznimno nazočno u Hrvatskom domovinskom ratu sa jednakim štetama, ratnim zločinima i tako dalje, i posljedicama kao dio srbijanske oružane agresije. Ono što nas najviše treba brinuti nije rehabilitacija četništva u Srbiji, nego rehabilitacija četništva u Republici Hrvatskoj koja se događa od 1992. godine donošenjem zakona o aboliciji, gdje su ratni zločinci, četnici kako ih popularno zovemo, gurnuti u aboliciju i kao ratni zločinci političkom odlukom prekvalificirani u takozvanu oružanu pobunu protiv Republike Hrvatske koja je smatrana da nije odnosno abolirana. Tu je ključni problem. Tako da danas imate te četnike, suvremene četnike, iz početka 90-ih penetrirane u sustav hrvatske vlasti od Sabora do nižih lokalnih razina. To je, rekao bih, ključni problem i to su činjenice o kojima možemo raspravljati. Dakle, četništvo nedvojbeno, da sad ne ulazimo u to, dakle, to je zločinački pokret. Međutim, kad se radi o saveznicima, oni su zbog svojih interesa priznali četnike za saveznike cijeli Drugi svjetski rat, nakon Drugog svjetskog rata, da ne govorim koliko četničkih spomenika ima u Kanadi, SAD-u i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su činjenice. A recite mi, jesu li četnici surađivali s fašistima? To me zanima. Jesu li četnici surađivali? Budući ja sam gledao neke fotografije i kažem, evo, čitao sam nešto tome, pa
ispada da nisu surađivali s njima i nisu. Gledajte, četnici su naravno surađivali sa talijanskim fašistima i sa njemačkim nacistima, ali su surađivali i sa partizanima i surađivali su sa ustašama. Možemo li onda reći da su oni igrali kako im odgovaralo? Čekajte, morate biti strpljivi, dakle, vi bi rado sudili, to je nekakav običaj tradicionalni iz komunizma, rado bi sudili da ne saslušate činjenice. Dakle, četnici su surađivali sa svima, kao i svi sa njima. Dakle, četnici su surađivali sa Njemcima, sa Talijanima, sa ustašama, sa partizanima, dakle, ovisno o okolnosti i tako dalje, i interesima u određenom trenutku Drugog svjetskog rata. Sad, ako vas zanimaju detalji, imate o tome obilje literature. Nešto sam čitao u istinu, evo, nešto jesam tako da. Drugo, četnici su bili veoma blizu, dakle, bilo recimo 45. godine, kad je Draža morao bježati iz Srbije, dobivao je pozive od četnika iz Istre, gdje je bio veoma jak četnički pokret, gdje je bio Ljotić, Đujić i tako dalje, pa su ga pozivali da dođe u Istru da bi od tuda 45. nastavili rat protiv komunista. Dobro, možemo se složiti oko jedne stvari. Da je cijeli niz primorskih otoka bio pod njihovom vlašću 43. godine i da su to zajedno petljali sa partizanima i tako dalje i tako dalje. To su sve notorne stvari koje su istražene i na temelju toga onda možemo, ako se to zna, a pogotovo ovo novije, prije 20 godina i što se danas događa u Republici Hrvatskoj, onda možemo vrijednosno razgovarati što se događa u Srbiji, a što se događa u Hrvatskoj. Dakle, u Srbiji se kasni sa rehabilitacijom četnika 20 godina u odnosu na Hrvatsku. Mogu li samo pitati jedno totalno glupo pitanje? Profesore, evo uistinu da mi kao laiku objasnite, da se razumijemo, za mene osobno, evo ja ću javno to reći, antifašizam uopće ne može biti doveden u pitanje, no zanima me što evo konkretno s ustaškim pokretom prije onda 40. znamo svi što se događalo i to, da li onda se može pojaviti neka struja ljudi koji će reći pa i to su bili dobri ljudi tada, evo borili su se protiv, znamo svi kakvog režima, da li postoji onda povijesna i ta opasnost ili? Postoje neopasnosti, postoje sve mogućnosti. Evo isto primjerice kao što je u Hrvatskoj se danas smatra da je totalitarni zločinački komunistički sustav bio nešto pozitivno. Iako postoji rezolucija Vijeća Europe, iako postoji deklaracija Hrvatskog sabora, međutim i nadalje u javnom životu od vrhunske takozvane politike do sustava znanosti i sustava obrazovanja, i da ne volim javno govora Medikova, gdje su komunističke zločinačke ikone, uključujući i 10. masovnog svjetskog ubojicu Josipa Broza Tita, smatraju se pozitivnim likovima u Hrvatskoj. Dakle, u Hrvatskoj je zaista moguća rehabilitacija svih vrsta zala, dakle, komunističkih, četničkih, ustaških i svih ostalih, a nikako se ne može afirmirati nešto što je dobro. Hvala vam što ste stavili u eter, moramo, evo, ograničeni smo s vremenom, takav je Radio Komediji. Hvala vam što ste bili s nama na 87.6 MHz. Roberte, kako ti gledaš na sve ovo? Pa gledam na način da se povijesni revizionizam u Srbiji nastavlja i to sada kroz najavljenu rehabilitaciju Milana Nedića. Dakle, to je bio srpski premijer u 40. godinama koji je otvoreno u Beogradu kolaborirao sa fašistima, odnosno sa nacistima. Dakle, to je postupak koji se nastavlja i službena srpska politika se tome ne protivi, dapače. Ja imam još jedan poziv, pa lako šeći na kraju, osjećam da će to biti tako. Halo, tko je s nama? Halo, dobar dan. Dobar dan. Jovan je pri telefonu, samo bih htio reći da mi je drago da je gospodin prije mene koji je bio na liniji Jurčević objasnio malo povijesne činjenice i pokazao da mislim, povijesnim činjenicama objasnio da ti četnici koji se rehabilitiraju u Srbiji, odnosno ne četnici, nego Dražo Mihajlović, da se nikako ne može poistovjećivati sa nekim Antom Pavelićem. On je radio u interesu srpskog naroda, isto kao što se dragi nam predsjednik Tuđman isto žrtvao u interesu hrvatskog naroda, pa su ga mnogi osuđivali zbog toga što je surađivao, između ostalo kao što je Tuđman surađivao sa Miloševićem, jer što je išao radi hrvatskog naroda na razgovore sa Miloševićem. Nećemo reći da je onda Tuđman radio protiv hrvatskog naroda, tako je Draža. Hvala vam, Jovane, što ste stavili u eter Radio Trsat. O četnicima sve najbolje, da. Hvala vam, Jovane. Evo, bio je šećer na kraju. Evo, pa ja sam to onako proročki, baš sam osjećao da će to biti tako. Dragi slušatelji, evo, Vox Populi uvijek otvoren za sve vas. Uvijek čačkamo tamo onako, nećemo mačku, nego tamo gdje drugi neće baš previše pričati. Drago nam da imamo kolege poput Roberta Franka koji otvoreno pišu o tome, koji istražuju, pa evo nerijetko i, pa ja ću reći otvoreno i svoj život dovedu onako na tanku liniju, jer žele doći do istine i neka Bog dragi čuva, anđeli čuvari nek rade svoj posao i živjeti nama bio još 100 godina prije. Frank, hvala ti. Hvala lijepa. Hvala tebi, Marine. Zbogom.